Crnogorski i hrvatski premijeri Milo Đukanović i Zoran Milanović saglasni da se razgraničenje na prevlaci može riješiti međunarodnom arbitražom. Kosovski izbori 8. juna veliki izazov za Srbe, rekao Tomislav Nikolić u razgovoru sa britanskim ministrom Lidingtonom. Vila Galebu Igalu, nekadašnja rezidencija Josipa Broza Tita, od danas otvorena za posjetioce. Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je Boka danas. Crnogorski premijer Milo Đukanović i njegov hrvatski kolega Zoran Milanović saglasni su da se razgraničenje na prevlaci može riješiti međunarodnom arbitražom. Hrvatski premijer je rekao da razgraničenje dvije zemlje na prevlaci neće biti prepreka na putu Crne Gore ka Evropskoj uniji i NATO-u, ali ni prepreka za istraživanje nafte u pograničnom području. Đukanović, koji boravi u zvaničnoj posjeti Zagrebu, kazao je da se razgraničenje na prevlaci ne smatra pitanjem koje je otvoreno i koje opterećuje odnose Crne Gore i Hrvatske. Pristupamo mu sa najboljom vjerom i s jedne i s druge strane da ga možemo riješiti u bilateralnoj ravni i sa potpunom spremnošću da ako iz različitih interesa, različitih razloga, kažem interesa jedne i druge javnosti ili dijelova te javnosti, ne možemo doći do rješenja, da ćemo ga također dogovorno predati arbitraži, saglasiti sa onim što bude rezultat arbitraže. Hrvatski premijer vjeruje da će pitanje razgraničenja sa Crnom Gorom na prevlaci biti rješeno međunarodnom arbitražom. Arbitraža nije rat, nego civiliziran način rješavanja različitih viđenja na neko pitanje onda ćemo ići na arbitražu. Međutim, prije toga treba živjeti, raditi i zarađivati. Dvojica premijera su se saglasili da prevlaka ne bi trebalo da bude prepreka za saradnju i istraživanje nafte i gasa u pograničnom dijelu između Crne Gore i Hrvatske. Zaista bi bilo krajnje neodgovorno blokirati razvoj zbog nekog pitanja koje treba da dobije svoj svoj pravno-politički epilog. Dogovor je da ćemo učiniti apsolutno sve pragmatično, da ta istraživanja krenu što prije i da im bilo kakav nesporazum u tumačenju crte razgraničenja na moru ne stoji na putu đukanović i milanović razgovarali su i o mogućnosti saobraćajnog povezivanja hrvatske i crne gore i dalje prema albaniji i kosovu kao i o izgradnji jadranskog gasovoda premijer đukanović sreo se i sa predsjednikom hrvatske ivom josipovićem Izgradnja deset malih hidroelektrana na šest vodotoka doprinjeće da Crna Gora postane izvoznik električne energije. Kazao ministar ekonomije Vladimir Kavarić uručujući ugovore od koncesiji za izgradnju predstavnicima pet konzorcijuma. Kavarić je isto kao da ovim projektom Crna Gora ispunjava evropske obaveze i dobija višak električne energije koji može usmjeriti na izvoz, što će naročito biti značajno nakon izgradnje podmorskog kabla. Nove elektrane imat će ukupnu instalisanu snagu 23.324 MW uz predviđenu godišnju proizvodnju preko 86.000 GWh. Ukupna vrijednost investicija je skoro 47 miliona eura. Na Venecijanskom bijenalu arhitekture Crna Gora će se predstaviti sa četiri projekta koji predstavljaju prikaz posjeratnog graditeljskog nasljeđa sa potencijalnim scenarijem razvoja. Otvaranje Crnogorskog paviljona na Venecijanskom Bienalu arhitekture predviđeno je za pet jun a projekti sa kojima će se Crna Gora predstaviti su objekat kajakaškog kluba Galeb, plaža labudu u Podgorici, spomen Dom u Kolašinu, Dom Revolucije u Nikšiću i hotel fjord u kotoru. Mi smatramo da se radi o projektima koji predstavljaju jedno posebno blago i to blago smatramo da treba i da prezentiramo, ali i blago koje treba da stavimo u funkciju. To je blago koje ima jedan svoj Kvalitet nasljeđa, ali i kvalitet budućnosti. Namjera je sugerisati posmatračima koliko su stvarno bogati potencijalom ovi objekti. Kampanja se sastojala prije svega iz, tome da se, iz toga da se napravi website, da se pokrene jako aktivna kampanja na društvenim medijima. I da se pokrene ta aktivna PR kampanja prije svega u međunarodnoj arhitektonskoj javnosti. Sad već možemo da kažemo da imamo onako impresivnu guest listu ovaj, međunarodne arhitektonske javnosti upravo za otvaranje paviljona i da su na, na društvenim medijima i uopšte na blogovima jako aktivne diskusije upravo o ovim objektima koje predstavljamo u okviru našeg paviljona. 14. bienale arhitekture bit će održano od 7. juna do 23. novembra u Veneciji. Srbi na Kosovu i Metohiji trebalo bi da glasaju kako bi dobili demokratski legitimitet, izjavio je britanski ministar za europska pitanja David Lidington koji boravi u posjeti Srbiji. Tokom sastanka sa Lidingtonom, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da će rukovodstvo Srbije tek zauzeti zajednički stav o tome da li da pozove Srbe da glasaju. Jer postoji veliko pitanje pod kojim uslovima se glasa i šta će građani dobiti time. Predsjednik Srbije ocijenio je da izbori za kosovsku skupštinu predstavljaju veliki izazov on smatra da odgovornost Srbije prema međunarodnoj zajednici jeste velika, ali prije svega prema Srbima koji žive u pokrajini. Srbija je čvrsto opredijeljena za evropski put, rekao je Nikolić, kako bi građani Srbije živjeli bolje i u uređenoj državi. Britanski ministar za Europu ocijenio je da je Srbija napravila nevjerojatno brz napredak ka Europskoj uniji i da je učinila mnogo u dijalogu sa Prištinom. Srbi bi trebalo da učestvuju na predstojećim kosovskim izborima kako bi dobili demokratski legitimitet i kapacitet da razgovaraju sa međunarodnom zajednicom, rekao je Lidington. On se tokom dana sastao i sa šefom srpske diplomatije Ivicom Dačićem, kao i sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem, sa kojima je razgovarao o prioritetima vlade Srbije na putu ka Evropskoj uniji, kao i mjerama za otklanjanje posljedica poplava koje su pogodile region. Špekulacije da pojedine institucije vlade Srbije kontrolišu ili cenzurišu štampane i elektronske medije rezultirali su otvorenim pismom premijera Aleksandra Vučića, predstavnici OEPS-a u Beogradu, Dunji Mijatović. Vučić je zbog, kako navodi, teških riječi na račun zemlje i njene vlade, bio primoran da provjeri optužbe o navodnoj cenzuri i kršenju ljudskih prava u Srbiji. Tražio sam dokaze, ali nisam nijedan dobio, kaže Vučić. Ističe da su informacije prikupljene sa sajtova koji protiv njega mjesecima vode prljavu kampanju. Očekujem da dokažete svoje Navode, a u suprotnom, da mi se izvinite, zatraže Srpski premijer i obavijesti o čelnike oeps da će se uvijek boriti za slobodu i pravo političkog izbora. Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik uputio je specijalnom tužilaštvu krivičnu prijavu kojom traži da se preduzmu aktivnosti u svim slučajevima gdje postoje osnov za sumnju da je učinjeno krivično djelo koje je direktno ili indirektno uticalo na ugrožavanje života i imovine. Dodik želi da se utvrde svi eventualni propusti u pravovremenom obavještavanju građana o elementarnim nepogodama, kao i oko izgradnje i održavanja nasipa. Insistira na utvrđivanju zakonito raspodjele humanitarne pomoći i krivice odgovornih u institucijama i općinama zbog čijih je postupaka ili nečinjenja proizašla teža posljedica za živote građana i imovinska šteta velikog obima. Svijet. Izjava britanskog premijera Davida Camerona da bi Velika Britanija mogla da napusti Evropsku uniju ukoliko bivši premijer Luksemburga Jean-Claude Juncker bude izabran za šefa Europske komisije, izazvala je brojne reakcije među njemačkim političarima. Izbor Junkera na mjesto predsjednika Europske komisije mogao bi da dovede do referenduma o izlasku Britanije iz Evropske unije, izjavio je Cameron. Rezultat referenduma najvjerojatnije bi bila odluka o napuštanju bloka, kazao je Cameron. Juncker je reagovao i ocijenio da britanski premijer ucjenjuje evropske lidere i da Evropa to ne smije da dozvoli. Njemački političari traže od Angele Merkel da ne popusti pred ucjenama Londona i da potvrdi podršku Junckeru. Ekspert za spoljnu politiku Bavarske hrišćansko-socijalne unije Hans Peter Uhl predložio je da se razmotri mogućnost izolacije Velike Britanije. I socijaldemokratske partije Njemačke traže od Merkelove jasan stavo Junckeru i da ne popusti pritiscima oko izbora budućeg šefa Evropske komisije. Slijede vijesti iz Boke. Nastavak 15. redovne sjednice Skupštine opštine Tivat, koja je zbog nedostatka foruma prekinuta 20. maja, obilježila je nova pravna kontroverza sa verifikacijom mandata novog odbornika DPS-a, zbog čega je opozicija ponovo napustila zasjedanje lokalnog parlamenta. Nakon što je sa Demokratskom partijom socijalista i socijaldemokratskom partijom jednoglasno usvojila odluku o bratimljenju Tivta sa opštinom UB u Srbiji, opozicija je napustila sjednicu iz protesta zbog načina na koji je verifikovan mandat novog odbornika DPS Dragana Lakovića. On je u skupštinskim klupama zamijenio Zorana Miljanića koji je ostavku podnio nakon početka ove sjednice 20. maja. Nakon petominutne pauze, opozicija je saopštila da će u znak protesta napustiti rad sjednice Skupštine opštine, te da će od Upravnog suda zatražiti pravno tumačenje i ocjenu postupka verifikacije mandata novog odbornika. Nakon što je odbornik DPS-a Špiro Ivošević napustio sjednicu, lokalni parlament je ostao bez kvoruma na što je bezuspješno upozorila i predsjednica Savjeta za zaštitu lokalne samuprave Svjetlana Đikanović. Rad je nastavljen, a nakon povratka Ivoševića 17 odbornika DPS-a i SDP-a je izglasalo svih prethodno razmotrenih 10 tačaka dnevnog reda, među kojima su i nove odluke o privremenim objektima, autotaksi prevozu i o izgradnji lokalnih objekata od opšteg interesa gradonačelnici Kotora Mariji Čatović danas će na proslavi dana državnosti Italije u crnogorskom narodnom pozorištu u Podgorici biti uručen Orden vite italijanske zvijezde za naročite zasluge u promociji italijanske kulture Orden će gradonačelnici uručiti ambasador republiki Italije u crnoj gori Vicencu Del Monaco u ime predsjednika Georgja Napolitana. Orden se stranim državljanima dodjeljuje još od 1947. godine za poseban doprinos italijanskoj kulturi Fakultet za pomorstvo u Kotoru sa Ministarstvom nauke Crne Gore potpisao je ugovor o dodjeljivanju granta od 240.000 eura za realizaciju projekta Održiva marina u Baru. Ugovor je potpisan u okviru sastanka o održivom razvoju pomorskog sektora koji su organizovali Kotorski pomorski fakultet i kolege iz Norveške. Fakultet za pomorstvo u Kotoru jedna je od četiri naučno-istraživačke ustanove koje su dobitnici grantova za projekte istraživanja i razvoja. Za projekat Održiva Marina, čija je tema valorizacija dobre grčke prakse u Barskoj Marini, Ministarstvo nauke dodijelit će fakultetu sredstva iz kredita Svjetske banke. Dozvolite mi da iskažem svoje veliko zadovoljstvo da će i Barska marina u kontekstu održivog razvoja imati priliku da najnovim istraživanjima koji će Pomorski fakultet u okviru ovog projekta napraviti u svoj kontekst funkcionisanja i da bude jedna od marina koja će svakako biti za ponos našoj državi. Radionicu inicijativa za održivi razvoj pomorskog sektora u Crnoj Gori. Fakultet za pomorstvo organizovao je sa Fakultetom za pomorske tehnologije i operacije iz norveškog grada Aselunda. Današnji skup bio je posvećen projektu saradnje vrijednom milijun i četiristo eura, koji od prošle godine finansira Kraljevina Norveška, a cilj je unapređenje ljudskih resursa u pomorstvu Crne Gore. U planu su brojne aktivnosti. Osnivanje zajedničkog Norveško-Crnogorsko-Pomorsko trening centra za obuku studenata i pomoraca osnivanje centra za operaciju i inovaciju u pomorstvu nabavka istraživačke opreme za mašinsku i elektrotehničku laboratoriju usavršavanje i dodatna specijalizovana obuka nastavnog kadra fakulteta u norveškoj odpočinjanje nastave na engleskom jeziku na fakultetu obuka najboljih studenata nautike i brodomašinstva u norveškoj Tokom opuke profesionalca, čovjek, imamo nevjerovatno informaciju tržišta. Moramo da radimo prave stvari. Ne možemo da radimo nešto što je zastaralo, jer profesionalci su uvijek oni koji nam kažu što je trenutno stanje, koje je trenutno potražnja Dakle, to nas gura da ka profesionalizmu. Skupu su prisustvovali i generalni direktor Ministarstva vanjskih poslova Kraljevine Norveške, Hakon Blakenborg, rektor Univerzite Crne Gore Predrag Miranović i gradonačelnica Kotora Marija Ćatović. Ministarka nauke Crne Gore pozvala je Norvešku da uspostave i formalnu bilateralnu saradnju u oblasti nauke i istraživanja i dodala da će Crna Gora 1. jula zvanično postati dio Evropske naučne porodice, potpisivanjem memoranduma Horizont 2020. Problemi sa sprovođenjem režima ograničeno kretanja motornih vozila kroz perast u toku ljetnje turističke sezone traju koliko i ova praksa. Četiri godine. Vozači ne poštuju pravilo zabrane prolaska kroz mjesto što ometa turiste koji šetaju, ali izaziva probleme u druženju vatrogasaca u ovom bokeskom mjestu. Od danas je u Perastu na snazi režim integrisanog saobraćaja kojim se od 8 ujutro do 1 čas poslije ponoći motornim vozilima zabranjuje prolaz kroz ovo atraktivno turističko mjesto. Prava prolaska priobalnim putem do 30. septembra imaju taksisti, lokalni i turistički autobusi. Motorna vozila mogu proći ovi koji žive u Perastu i koji imaju kuće i vikendice u Perastu. I ljudi su dobili priznanice iz javnog komunalnog preduzeća koji, koji prolaze buda nama pokažu i mi ih puštimo u perazduću. Na ulazima u Peraz strade parkinzi na kojima je cijena sata za automobile 50 centi, kombije 5 eura, a autobuse 10 eura. Oni koji ne žele pješačiti kroz mjesto mogu iznajmiti bicikl za 2 eura po satu. Prema riječima turista iz Francuske to je dobro rješenje. Da li mislite da je cijena prihvatljiva? Cijena? Veoma. Ipak problema sa sprovođenjem režima integrisanog saobraćaja ne fali. Najveći je problem savjesna nas samih građana, ne samo nego i okoline, jer često puta ti momci na rampa imaju probleme, fizički im se prijeti i ođe da suđe su na silu peras, tu su nemoćni. I šta se desiti jednog dana, pričam s vatra ako neko izgubi glavu iz gore kuće, kao nečeg auto parkira na putu jer mi smo blokirani. Kotorska komunalna policija angažovat će specijalno vozilo Pauk kako bi pomogla javnom komunalnom preduzeću u smanjenju broja motornih vozila koja prolaze kroz perast. To bi trebalo da riješi problem peraških vatrogasaca i pomogne u ostverenju zamisli da turisti besmetnji šetaju kroz mjesto koje je dio evropske kulturne baštine. Prvi put nakon raspada bivše sfrj je bosanska nacionalna avio kompanija BIH Airlines uspostavit će redovni sezonski saobraćaj sa Tivto. Od 29. juna do 31. augusta avioni te kompanije saobraćaj će na liniji Banja Luka, Tivat, Banja Luka svake nedelje. Let iz Banja Luke bit će u 14 časova, a sletanje u Tivat predviđeno je u 15 sati. Povratak za drugi po veličini bosansko-hercegovački grad iz Tivta je 45 minuta kasnije. Povratna karta za letove BiH Airlinesa na liniji Banja Luka-Tivat košta 134 eura. Poslije višegodišnjih pokušaja da se na različite načine valorizuje i iskoristi potencijal nekadašnje Titove rezidencije, danas je izvanično vila Galeb otvorena za posjetu i obilaske kao nova turistička ponuda u herceg -Novo. Impozantna građevina koja je prvobitno bila namijenjena da ugosti tadašnjeg doživotnog predsjednika SFRJ, Josipa Proza Tita, nakon gubitka tog statusa nikako nije doživjela da se iskoristi na pravi način. Pet i po hiljada kvadrata veliki kompleks Titove vile na atraktivnoj lokaciji od danas je izvanično otvoren za posjetu turista, ali i samih novljana. Vila Galeb sagrađena je 1976. godine za tadašnjeg doživotnog predsjednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije, druga Tita. Sagrađena je za svega šest mjeseci na lokaciji koja je odabrana zbog spoje specifične mikroklime, ljekovitog blata i mineralne vode, kao i blizine instituta u Igalo u koje je dolazio da se liječi. Obilazak Titove rezidencije može biti interesantan dodatak u ne baš bogatoj ponudi u Herceg-Novom. Sa ovom konstatacijom složili su se i prisutni vlasnici turističkih agencija otvaranjem Titove vile, kako mi popularno nazivamo, za posjetioce. To će obogatiti našu ponudu za obila grada, što ćemo, nadamo se, uspjeti u nekom narednom periodu u gosti iz Dubrovnika ili iz Budve, da kažemo zadržati malo u Herceg-Novome tiče ostalih objekata za posjetu, nepostojeći su osim naših tvrđava koje su u jednom dijelu je moguće posjetiti, a ovo je apsolutno interesantno iz razloga što je to iz nekog doba vremena kad se dosta ljudi sjeća kako je to bilo i sigurno tu stvar treba predstaviti i reklamirati na način da je i objekat i danas u istom onom stanju kako je i ostavljen. Za sada je predviđeno da Vila Galeb bude otvorena za razgledanje i posjete ponedjeljkom srijedom i petkom, a za organizovane veće grupe, menadžment stoji na raspolaganju za sve dogovore. Cijena obilaska iznosi 3 eura uz konzumaciju, pa zainteresovani mogu da popiju popodnevnu kaficu u prostoru u kome je to svoje vremeno činio i Josip Broz slijede sportske aktualnosti vaterpolo klub jadran u saradnji sa vaterpolo savezom crne gore nastavlja sa humanitarnim radom i prikupljanjem pomoći ugroženima u nedavnim poplavama u regionu Vatr polutak čiji će prihod biti uplaćen u humanitarne svrhe bit će odigrane s jutra na bazenu Jadrana u gradskoj Luci Škver. Prvi meč zakazan je za 18 časova i 15 minuta kada će snage odmjeriti juniorske ekipe Jadrana i ruskog predstavnika Kazanja. Od 20 sati na programu je duel između reprezentacije Crne Gore i Rusije. Na ulazu će biti postavljene kutije u kojima će posjetioci donirati pomoć za poplavljene u Srbiji, Bosni i Hercegovini. Beogradska publika u prethodna tri dana imala je priliku da vidi neke od najboljih veslača i veslačica današnjice u juniorskoj konkurenciji. Šampionat starog kontinenta bio je rekordan po broju učesnika i najjači u istoriji tog takmičenja. U konkurenciji 1200 sportista iz 36 zemalja Srbija je nastupila sa 12 takmičara. Najveći uspjeh ostvarili su Dušan Bogićević i Veselin Savić u dvojcu bez kormilara, okitivši se zlatnom medaljom uz novi evropski rekord. Najuspješniji su bili veslači Velike Britanije koji su osvojili osam medalja. Dvije zlatne, četiri srebrne i dvije bronzane. Drugi su reprezentativci Češke, treće mjesto pripalo je veslačima Njemačke. Naredno evropsko prvenstvo bit će održano u Poljskoj 2015. godine. Devetog dana Rolanga Garosa, tri srpska takmičara, završili su svoj nastup na ovom turniru. Dušan Lajović poražen je od prvog reketa svijeta Rafaela Nadala rezultatom 3 -0. Jelena Janković izgubila je od italijanke Sare Erani 2 dok je u dublu Nenad Zimonjić u paru sa Danielom Nestorom poražen od hrvatsko-rumunske kombinacije Draganja Mergea rezultatom 2 -1. Poštovani gledaoci, bile evo Boka danas. Ostanite uz naš program.